ti ko sam ja? Znam Todora, kako ne bi znao. Mučite savjest. Stajao si tamo I gledao. Nisi se ni pomjerio. Kad čovjek učini nešto dobro, to drugim ljudima ništa ne zna. On uvijek nađe način da mi pronađe. Halo, Ranko. Haris ovdje. Mene samo muči, je to bilo uludo? Jel vidiš da hoće da se osveti? Znaš koji je danas znao? Znam. Čekaj, gdje ćeš? Ej! Kamen kad baciš u vodu, nešto se desi. Pojave se oni krugovi.